Pozdravljam guvernera HNB-a Borisa Vujčića. Dobar dan, dobrodošli gospodine Vujčić. Čuli smo gospodina Aladrovića, on predstavlja sve komercijalne banke vezano uz ovaj bauk rasta kamata na kredite koji je u eurozoni, u Europskoj uniji. Umiruje gospodin Aladrović i kaže da mogu biti mirni ili većina može hrvatskih biti građana mirna. Je li vi dalje u HNB-u stojite pri takvoj ocjeni također? Pa ne, apsolutno, to je nešto što možemo gledati sa dvije strane. Prvo je, za sada se ništa ni ne događa bitnoga. Kao što smo rekli, znači prijenos te politike na hrvatsko tržište je u biti vrlo umjereno. Ne vidimo u ovom trenutku povećanje kamatnih stopa neko značajnije. Druga stvar je ono što naglašavamo, da naš ulazak u eurozonu nam služi u velikoj mjeri kao osigurač od većeg podizanja kamatnih stopa. Opet možemo pogledati susjedne zemlje, zemlje Europske unije koje nisu u eurozoni, koje ne idu, vidjet ćemo da su tamo kamatne stope puno više nego u Hrvatskoj. A ako pogledamo što bi moglo povećanje kamatnih stopa napraviti, kako bi moglo imati učinak, onda je moguće vidjeti da kod nas, naravno, većina građana, većina kredita građanstvu su gotovinski, znači nekih 980 i nešto, ja mislim 985-6000 ljudi ima gotovinske kredite i oko 200.000 ima stambene kredite. Gotovinski su praktički sa fiksnom kamatnom stopom, gotovo svi, znači njima se ništa ne događa kada rastu kamatne stope, a ovih 200.000 koji ima stambene kredite, za dio njih koji imaju fiksne kamatne stope se ne događa u razdoblju za koje imaju fiksne kamatne stope opet ništa, ovi drugi imaju varijabilnu kamatnu stopu, gdje je porast kamatne stope, kada se dogodi, ako se dogodi, koliko se dogodi, povećava otplatnu ratu, no možemo reći da recimo kada gledamo te stambene kredite sa varijabilnom kamatnom stopom, znači ako isključimo ove koji su fiksni, samo za tu populaciju nekakav za medijalni kredit, znači krediti oko kojega s jedne strane ima i s druge isti broj kredita, znači neki srednji, ali svaki je drugi, svako ima nekako drugo dospijeće, drugu vrstu fiksiranja ili nefiksiranja, drugu vrstu kamatne stope, ali to je nekakav medijalni kredit, porez kamatne stope od 1% poena diže otplatnu ratu od otprilike 5%, nešto malo više od 5% godišnje, što nije jako. To je u kunama, vi ste to i računali? Pa da, to vam je otprilike nešto više od 100 kuna mjesečno. Dobro, puno je teža situacija s ovima koji imaju kredite s varijabilnom kamatnom stopom vezano uz Euribor. Takvih je 40.000. Pa o njima u biti i govorim, da. Znači ove su nekakve medijalne procjene kamatne. Mm-hmm. Porasta tih kamatnih stopa, ove, kao što smo prije govorili, brže reagiraju nego NRS. Jer mi smo se bili svi ovih dana, pa i zbog upozorenja koje je došlo iz HNB-a vezano uz to, dosta zabrinuli, jer je ispalo po toj računici da više od 7.000, skoro 8.000 kuna godišnje bi nekima mogli narasti krediti, odnosno ukupna svota koju otplate. Pa sve zavisi od tome koliki kredit neko ima, na koje znači što je veći kredit, što je dulje razdoblje, što je manje fiksirano, to je veće povećanje, ali ja vam govorim za medijalni kredit, znači srednji, jel? Znači to je 1% bod kada dođe do povećanja, nosi otprilike nešto iznad 100 kuna povećanje otplate mjesečno. Dobro, to za one kredite vezane uz Euribor se već događa, a što je s ovima drugima koji su uz nacionalnu referentnu kamatnu stopu vezane? Pa ono što očekujete eventualno povećanje? Ono što smo mi rekli, ta kamatna stopa sporije reagira, jel? U ovakvom ciklusu dizanja kamatnih stopa, tako da recimo oni mogu očekivati sporiji porez. Naravno, što je duže vrijeme visoki kamatni stopa, to će oni isto se pridružiti. Međutim, koliko će trajati vrijeme dizanja, odnosno viših kamatnih stopa, je u ovom trenutku teško reći. To ovisi prvenstveno o tome kako će se kretati stopa inflacije, zato dizanje kamatnih stopa je u biti odgovor na visoku inflaciju. Dobro, to bi se trebalo događati kad? Početkom godine? Najranije? Mislite kraj... Dakle, refleksija na te kredite s NRS-om? E pa to je pitanje za banke prvenstveno. Međutim, naše banke u ovom trenutku, velim, imaju takvu situaciju, takav višak likvidnosti
i da imaju jako jednu komfortnu situaciju, da ne moraju prebacivati u velikoj mjeri trošak koji se događa na tržištu na potrošače, odnosno na one koji imaju kredite. Dobro, ajmo mi sad objasniti onda gledateljima, nisu svi niti ekonomske struke, financije, ne razumiju mnogi, osim što dignu kredit, kako se onda to reflektira jedno na drugo, kad središnja banka, u ovom slučaju Europska središnja banka, diže kamatne stupe, kako se to reflektira onda na komercijalne banke u pojedinoj zemlji i onda na koncu na kredite građana? U principu to funkcionira na taj način da banke novce posuđuju od centralne banke. Koliko njima diže cijenu zaduživanja centralna banka, toliko one prenose onda tu cijenu zaduživanja dalje na one koji primaju kredite, bilo to poduzeća, država ili kućanstva. Na taj način se kamatnom stopom reguliraju, kao što mi kažemo, uvjeti na financijskom tržištu. Međutim, to ovisi još o puno različitih stvari, sad bi mogli dugo pričati o tome. Jedna od njih je trenutno stanje, kao što ga mi zovemo, viška likvidnosti, odnosno viška sredstava koje banke imaju, koji je kreiran ranije, gdje je on, recimo, u eurozoni kreiran prvenstveno kroz ovaj program kupovine obveznica, odnosno imovine, asset purchase program, gdje su u eurozoni to bile prvenstveno obveznice, dok u Hrvatskoj je to bio program gdje isto kažem, mi smo isto imali taj asset purchase program, znači program kupovine imovine, ali on je bio prvenstveno program kupovine eura. I to u velikoj mjeri baš eura koje je kreirala Europska središnja banka. Mi da spriječimo aprecijaciju tečaja kune, znači povećanje vrijednosti kune, mi smo kupovali jako puno eura i na taj način stvarali višak likvidnosti koji banke i dalje imaju i to predstavlja taj, ajmo reći, jedan jastuk komforne zone u smislu da je bankarski sistem se ne suočava sa manjkom likvidnosti gdje bi se troškovi zaduživanja, odnosno posuđivanja novca kod centralnih banaka odmah i brzo prenosili na kamatne stope. Osim što će oni zbog uvođenja eura i zbog nekih regulatornih troškova kojih više neće biti, onda još imati To tako je, da. Znači, i to isto, znači, uz ovaj veliki višak likvidnosti koji već sad imaju, još se dio viška likvidnosti oslobađa. Recimo, za banke troškovno je jako značajno to A, da kamatne stope idu gore, a B, da nemaju više oni takozvani, mi smo ga zvali MPDP, minimalno potrebna devizna potraživanja. Jel su prešli ta minimalno potrebna devizna potraživanja gdje smo mi tražili od njih da imaju minimalni dio svoje ukupne aktive u likvidnim sredstvima deviznima. Zašto? Zato jer je Hrvatska izuzetno eurovizirana, pa središnja banka ne može u potpunosti obavljati svoju funkciju posuđivača zadnje nade, kao što to može Europska središnja banka, Fed ili druge banke koje nemaju valutnu substituciju, drugu valutu, onda su same banke morale držati te devize. Kada su kamatne stope bile negativne, one su praktički to što smo mi tražili, a to je značajan dio aktive, da drže u likvidnim sredstvima, držale po nuli ili po čak negativnim kamatnim stopama, što im je predstavljalo trošak. Sad tog troška nema više za njih. Da pa će sad da imaju pozitivne kamatne stope na taj višak likvidnosti i u tom pogledu je situacija za banke bitno bolja nego što je bila prije. I onda bi taj udar i to ublažava rasta udar, kamatnih da. Stopa bio manji ili da. Niži nego čak i u eurozoni, a svakako bolji i puno veći manje nego onima u ovim drugim zemljama Europske unije koje nisu u eurozoni. Da. Dobro, što je s državom, odnosno sa zaduživanjem države, jer sa ovim rastom kamata se i to mijenja. Čitam sada da neke države poput Mađarske, njihove obveznice imaju prinos već iznad 10% i tako dalje. Hrvatska je tu sad negdje na 3 i nešto, skoro 4. Najbolji je bio skor nešto 1,7 proljeće prošle godine. Da. Upravo tako kao što ste rekli, dakle, promjene monetarne politike se prvo odražava obično na troškove zaduživanja države, a tek onda na poduzeća kućanstva sa odgodom. I tu smo mogli vidjeti da, recimo, zemlje poput Mađarske ili opet ovih drugih, Češke, Poljske, su vidjeli već vrlo visoki rast cijena zaduživanja države. Kod nas je on porastao, ali ne na visoke neke razine. Tih 3% još uvijek je relativno povijesno povoljni uvjeti financiranja. I oni su posljedica upravo tog našeg ulaska u eurozonu i poboljšanja rejtinga koji je pratio
ulazak u eurozonu. Država će se i dalje zaduživati na međunarodnom tržištu ovisno o tome gdje će se kretati cijene obveznica, odnosno prinos na obveznice. Oni su negativno korelirani. Kad cijena obveznica raste, prinos na obveznice pada. Kada cijena obveznice pada, prinos kamata koju država mora plaćati raste. Kako je krenulo za oštravanje monetarne politike, onda su cijene obveznica pale i prinos je porastao. Međutim, na domaćem tržištu opet je taj trošak kratkoročnog zaduživanja države još uvijek nizak. Što je opet posljedica upravo ovoga što smo malo prije pričali, da postoji vrlo velik višak još uvijek likvidnosti na domaćem tržištu koji održava i te stope kratkoročnog zaduživanja, to govorimo nove jednogodišnje papire koje izdaje Ministarstvo financija, koji su još uvijek u principu povijesno gledajući jeftini. Znači, ministar Primorac onda ne treba biti pretjerano zabrinut? Ne treba biti pretjerano zabrinut, pogotovo zato što mu je i javni dug značajno pao. U padu, ali ne u apsolutnom iznosu, nego to zbog rasta BDP-a, ali tako? Zbog rasta BDP-a, da. Mislim, iznosa BDP-a. Da, ali mislim, ono što gledamo, ono što nam je jako važno, ja mislim što je najbitnije u ovoj situaciji trenutno makroekonomski, je da je taj omjer javnog duga u BDP-u se ponovo vratio na 71%. To je onaj postotak koji je bio prije pandemije, znači 2019. 2021. je porastao na 87%. I sad se brzo vratio na 71%. I ja mislim da je to najvažnije, jer to čini makroekonomsku zemlju stabilnijom i manje osjetljivom na bilo kakve poremećaje i budući rast kamatnih stopa. Znači, zemlje koje su osjetljivije na rast kamatnih stopa su one sa visokim udjelom javnog duga u BDP-u. To vidimo po zemlja poput Grčke, Italije, ovih koji imaju više razine javnog duga, one su uvijek puno u ovakvim situacijama ranjivije i suočavaju se sa većim izazovima nego ako je javni dug nama. Javni dug po projekcijama bi trebao ići prema 60%, što onda daje. I ja mislim da moramo uvijek nastojati tu sa našim politikama makroekonomskim dovesti javni dug na otprilike tu razinu, jer to daje stabilnost i čini zemlju manje osjetljivom na poremećaj. Vidite da to vlada radi i dalje i novi ministar financija, da, kao što je to Marić, da, radi. Da, ako gledate, sad ćemo vidjeti naravno ovoga, iduće godine je vrlo neizvjesna u smislu prognoza, međutim, prema svim prognozama bi javni dug u BDP-u treba nastaviti padati i u 2023. i 2024. godini smanjenim tempom, naravno ne sa 87 na 71%. Recimo, naše prognoze da bi ga iduće godine mogli vidjeti na nekakvih 69%, ali znači to je lagani sada nastavak puta prema 60%, što je vrlo važno za Hrvatsku. Već smo mi vidjeli taj nacrt proračuna što se mora zbog ulaska u eurozonu napraviti, pa onda to mora odobriti Europska komisija. Tamo je vlada dala projekcije što se tiče rasta BDP-a, dosta konzervativno, a inače oni to konzervativno procjenjuju, plus 0,7%. Što vi u HNB-u prognozirate pa za nagodinu? Mi smo isto za iduću godinu konzervativni sa 1%, znači slično, nešto više. U principu smo mi imali za sada, ako pogledate ove prošle dvije godine, značajno više projekcije rasta od vlade, koje su se i ostvarile. Imali smo 10,2% 2021. i sada ćemo imati negdje između 5 i 6% 2022. Za iduću godinu naša osnovna projekcija je 1%, ali jako je puno neizvjesnosti oko te projekcije. Znači, to je manje izvjesna projekcija nego u normalna vremena, prvenstveno zbog energetske krize. Ova zima će biti značajna. Da li ćemo imati prvenstveno, ja mislim je važno, ograničavanje korištenja energenata u Europi. Znači, onaj rationing gdje ne mogu svi trošiti koliko žele, ili ćemo imati samo situaciju visokih cijena koju ćemo sigurno imati. Ako ostanemo na ovome da imamo samo povišene cijene energenata, iako su one pale, kao što ste vidjeli zadnje vrijeme, to ne znači da će ostati na ovim razinama, one ponovo mogu porasti. Kasnije, ovisno i o tome kako će biti hladna zima, što, kao što znamo, mi ekonomisti možda nismo jako dobri u predviđanju, ali ni meteorolozi nam ne mogu baš sa sigurnošću reći kako će biti zima, da li će biti 1,5 stupanj recimo hladnija od prošnje ili toplije, što značajno utječe na potrošnju energije. Ali, dakle, ako će ova zima proći bez potrebe
ne samo u Hrvatskoj, Hrvatska može nabaviti dovoljno energije, ali u našim glavnim vanjsko-trgovačkim partnerima, gdje prvenstveno mislim na Njemačku i Italiju, s kojima imamo gotovo 40% vanjske trgovine zajedno, i neće se morati, recimo, poduzećima tamo ograničavati na neki način potrošnje energije, onda ja mislim da će situacija biti znatno bolja. Ukoliko dođe do potrebe za ograničavanje potrošnje energije za industriju i u našim tim glavnim vanjsko-trgovačkim partnerima, onda bi recesija mogla biti značajna i to bi se moglo prenijeti i na nas. Koliko god mi imali možda dovoljno energije za naše potrebe, ali ako recimo, da ilustriram to, ako BASF kao najveći svjetski kemijski proizvođač mora recimo 20% ili 25% smanjiti potrošnju u neko doba energije i zbog toga ima manju proizvodnju, oni idu u te lance opskrbe vrlo duboko i široko i praktički po cijeloj Europi jako velik broj industrija će se naći u problemu ili neće dobivati inpute za svoju proizvodnju, što će dovesti onda naravno do usporavanja proizvodnje i BDP-a. To bi se prijelo. Da li će se to dogoditi, ja ne znam, u ovom trenutku niko ne zna. Međutim, rekao bih da sam danas, to se stalno mijenja, danas kad govorimo sam optimističniji nego što sam bio recimo pred dva tjedna. Vidimo kako izgleda za sada vrijeme. Dolazi pogoršanje krajem tjedna, ne znam što će nam to donijeti. Gledanje u nebo. A moram reći da nikada ekonomisti nisu gledali prognoze vremena kao ove godine. Kao ove godine, da. Ali što se tiče te recesije, ona već polako puzi. To potvrđuju i podaci da je došlo do usporavanja gospodarstva u eurozoni, u glavnim zemljama. Znači, ona je neminovna. Samo je pitanje koliko će biti izražena i hoće li kod nas se preliti. Da, upravo tako. Mislim, sad kako u kojoj zemlji, u nekim zemljama, poput recimo Njemačke, koja nam je važna kao vanjsko-trgovački partner, vidimo da je to usporavanje izraženije po ovim vodećim podacima. U Hrvatskoj recesiju još ne osjećamo, ali smo vidjeli isto tako sad značajnije usporavanje od recimo druge polovice već 9. mjeseca pa u 10. mjesec, između ostaloga zbog toga što se događa u našim glavnim vanjsko-trgovačkim partnerima. Da li ćemo, naša baseline priča, projekcija je 1% rasta iduće godine. To može biti i nešto niže i nešto više, ali ja mislim da nećemo bitno odstupati ukoliko neće biti ovoga što sam rekao, da se moraju vlade ograničiti potrošnju energije i praktički zaustaviti dio industrija u nekom trenutku. To bi bilo vrlo, vrlo loše za ekonomiju. Koliko je za te prve znakove recesije ili možda za ono što se treba dogoditi odgovorna Europska središnja banka? Bili smo prošlog tjedna u Frankfurtu, vi ste tamo sudjelovali kao promatrač još dok se ne pridružimo Europskoj zoni, eurozoni, dakle na upravnom vijeću Europske središnje banke koja je objavila poslije predsjednica Christine Lagarde nove kamatne stope, odnosno njihov rast, i tamo je odgovarala na pitanja kako pojedini političari poput Emmanuel Macrona ili nove italijanske premijerke su govorili da s tim mjerama, povišavanjem kamatnih stopa, zapravo Europska središnja banka gura Europu u recesiju. Ja bih rekao, prvo, ono što vidimo kao usporavanje je prvenstveno u ovom trenutku posljedica ne kamatnih stopa, trenutnog povišenja kamatnih stopa Europske središnje banke, nego je posljedica inflacije. Visoka inflacija nagriza realne dohotke, smanjuje optimizam potrošača, smanjuje kupovinu i smanjuje na taj način BDP. Upravo središnje banke moraju se fokusirati na smanjenje inflacije kako bi pomogli većem rastu ekonomije. Ne bih rekao da je u ovom trenutku prijenos dosadašnjeg povećanja kamatnih stopa Europske središnje banke značajno usporio europsku ekonomiju. Mi tu transmisiju ne vidimo još. Prvo, ako pogledate isto tako kao što smo pričali za Hrvatsku, znači to vrijedi, sad smo mi već, moramo sebe vidjeti u eurozoni, ali mi već jesmo de facto u eurozoni na način na koji nas tržište gledaju,
Isto tako prijenos u eurozoni porasta kamatnih stopa do sada Europske središnje banke na porast kamatnih stopa za kućanstva, znači gotovinske kredite, stambene kredite ili za poduzeće bio vrlo blag. I kad se kamatne stope povećavaju, ja bih rekao, sa povijesno niskih razina, od 1,5% na 2-2,5%, to sasvim sigurno bitno ne utječe na investicijski ciklus i usporavanje kroz taj kanal gospodarskog rasta. To bi se moglo dogoditi kada je kamatne stope došle na znatno više razine. Ali ono što sigurno vidimo da već utječe na usporavanje rasta je upravo inflacija koja nagriza povjerenje i naravno bez ikako sumnje energetska kriza. Da, neizvjesnost oko energetske krize sasvim sigurno utječe i na ponašanje poduzeća. To dizanje kamata, gospođa Lagarde kaže, glavni je alat za Europsku središnju banci, što je i mandat njezin i kaže nastavit će tako i dalje da bi se suzbila inflacija i da bi ona došla na 2% koliko se želi. Međutim, ima li to efekta? Treći put su dignute te kamate, neke iz minusa od srpnja i sad smo dobili novi podatak za inflaciju u eurozoni koja je s rujanskih 9,9 narasla na 10,7%. Ne može nikako imati veći efekta. Zato je to dizanje kamatnih stopa opet slijedom ovog što sam prije objašnjavao ima odgođeni efekt na tržište. Prema tome znamo da je nekakav normalan, kao što mi kažemo, lag ili ti kašnjenje efekta dizanja kamatnih stopa na tržište pa onda i na inflaciju najmanje 6 mjeseci do godine dana. Zbog toga je možda pitanje koje se postavlja da li je ECB trebao ranije početi dizati kamatne stope, recimo 3 mjeseca ranije nego kasnije. Ali svakako ne možemo reći da ovo dizanje kamatne stope može imati sada efekt na trenutnu stopu inflacije. Međutim, bitno je da iduće godine se inflacija smanji i 24. pokuša dovesti blizu one ciljne stope inflacije od 2%, ako se to uspije, onda će to sasvim sigurno biti korisno i za ekonomski rast. Znači, niko ne voli inflaciju. Inflacija nagriza realne dohotke i usporava rast. Nije, ja mislim da je iluzija, i to bi bar mi trebali znati u Hrvatskoj, ako smo se s time suočavali, mi smo vidjeli što je velika inflacija i da je ta velika inflacija dobra za rast, pa mi bi bili fantastično uspješni. Nikad inflacija nije bila dobra za rast i upravo zbog toga centralne banke se moraju prvenstveno fokusirati na stopu inflacije i ne podlijegati pritiscima da se to popusti zbog nekakvih kratkoročnih ciljeva rasta, što će opet onda u godini iza toga dovesti do potrebe još jačeg zaoštravanja monetarne politike ako se inflacija ne i očekivanje inflacije ne spuste što prije. Gospođa Lagarde je rekla da će od sastanka do sastanka se odlučivati o tome, sljedeći put opet u prosincu, pa onda dalje sljedeće godine. Znači, vi ste kao onda punopravni član sljedeće godine spremni dići ruku, odnosno kad budete imali pravo glasa za to da se dignu i dalje kamate, a ne bude li išla inflacija dolje? Ovisno o podacima, upravo to što kaže, kako će dolaziti novi podaci, tako će se odlučivati o dizanju kamatnih stopa, odnosno visini dizanja kamatnih stopa ili kad ćemo stati dizati kamatne stope, ali ne treba zaboraviti da osim politika toga postoji drugi važan instrument monetarne politike, ja bih rekao, a to je bilanca centralne banke, odnosno ono što se nekad zvalo quantitative easing, povećanje bilance kroz kupovinu obveznica. Sada bi se trebalo krenuti u suprotnom smjeru, znači smanjivati bilancu središnje banke tako da se ne reinvestiraju, prvenstveno ja bih rekao, u potpunosti dospijeća tih obveznica, kako ovako visoka bilanca centralne banke bi postupno, znači gradualno, se počela normalizirati isto tako. Znači, to su dva bitna, za sad je samo prvi instrument aktivan, a to su kamatne stope, ovaj drugi tek slijedi. Da, i to je za 20 zemalja sutra, kad i Hrvatska bude unutra, s inflacijom od 7% i nešto u Francuskoj do preko 20, skoro 24 u baltičkim 24%, zemljama. Kako se može djelovati iz jednog centra da se to suzbije? To je jedna stvar. A druga, što je s fiskalnom politikom, odnosno s vlastima u tih 20 zemalja, kako će one pomoći da se to napravi? Pa evo u Hrvatskoj, ono, što vi očekujete od vlade
vlade na koji način da se suzbije inflacija i da ne dođe do pada BDP-a? Dakle, ono što je tu, to je jako dobro pitanje, baš smo o njemu razgovarali sad na konferenciji OECD-a, upravo ta dva problema. Europska, jedno je da imate fragmentaciju stopa inflacije na tržištu eurozone, gdje se one bitno disperzirale, znači od nekoj 6,5% do 24%. To je ogromna razlika, znači neke zemlje koje imaju 24% inflaciju, to je ogromno nagrizanje realnog dohotka. Međutim, ono što možemo vidjeti da je osnovni razlog za to bio prolaz cijena energenata na maloprodajne cijene. U nekim zemljama je bio puno direktniji, brži, bez intervencije države, u drugima je bio puno blaži. E sad, ono što možete očekivati da u takvim slučajevima, ako cijene energije, u tim zemljama u kojima je to bio snažan udarac, će se početi i vraćati cijene. Ako se ne rašire na puno širu kategoriju proizvoda i usluga, zbog toga koje onda će održavati stopu inflacije na nekoj višoj razini. Centralna banka Europska ima samo jednu kamatnu stopu, ne možemo imati različite kamatne stope za različite zemlje i tu su onda, i tu vidite onda efekte intervencija država koji su različiti u različitim zemljama, ja? Gdje u zemljama koje imaju nižu stopu inflacije imate veći efekt intervencija, prvenstveno na tržište energenata. Gdje su na različite načine, svaka zemlja ima neki svoj paket, nemamo europski paket. Idealno bi bilo imati recimo nekakav europski paket mjera, međutim za to je očito jako teško se bilo dogovoriti, tako da imamo pojedine koji različito utječu na te stope inflacije. Sama stopa inflacije opet će padati i to je cijena, mi to zovemo takozvani sacrifice ratio ili omjer žrtvovanja, omjer žrtve u ekonomiji sa padom isto tako BDP-a. Neće se sa visokim, znači kad bi imali stope rasta BDP-a kao što smo vidjeli od 10 ili 6%, no, onda ne možete očekivati da će, onda je potražnja vrlo jaka i teško je očekivati da stopa inflacije padne. Ona pada u principu, kad gledate povijesno, u fazama usporavanja rasta BDP-a. E sad, tu je, što se fiskalne politike tiče, uvijek vrlo važno kako su dizajnirane mjere fiskalne politike. Kako su dizajnirane vladine mjere u Hrvatskoj? Ono što je tu važno je da se nastoji što više imati targetirane, usmjerene mjere recimo, dohotku, umjesto mjere koje se odnose na sve na jednak način. I tu je naša vlada donekle to uspjela napraviti kroz ono odvajanje, recimo, potrošnje električne energije ispod neke prosječne i iznad prosječne gdje su cijene više. Kažete donekle, što još onda nedostaje? Mislim, ono, idealno bi bilo da vi možete targetirati, de facto, to je ograničavanje nekva državna subvencija na indirektan, implicit način. Bilo bi idealno kad bi ga mogli targetirati točno prema dohodovnim skupinama, ali moram reći da to nije jednostavno, tu potpuno razumijem vladu, to je lakše reći nego napraviti i pretpostavljam da bi uvijek bilo politički škakljivo da kažem Igor Bobić da, ovaj ne, ili treći da, ovaj ne do toliko, ali kad opet usporedimo te politike vlade, one imaju tu komponentu, nije onako granularna što bi rekli, ali je u odnosu na neke druge zemlje koje uopće nemaju, koje imaju blanket te politike koje se jednako odnose na sve, ipak donekle vagana sa dohodom. Dobro, samo još za kraj, s eurom ide sve ok, s uvođenjem ostalo je 60-ak dana. Idemo kotačima po Hrvatskoj, pokazujemo kako će izgledati u 27 gradova. Mi radimo pripreme, ima dosta tehničkih zahtjevnih stvari, sad recimo sa platnim sustavom, ali bolje da ne ulazimo u te tehnike. Općenito govoreći oko ovoga, mnogi se pitaju je li to potrebno, ta kampanja, zašto ljudima uopće treba objašnjavati. Dobili smo svi po kućama ono pismo Gledajte, da li premijera, doduše vas. Ja sam prvi koji govorim, ja sam 1000 puta ponovio te stvari, zašto još jedan puta, a onda mi moja mama kaže, niš nisi objasnio, jel moje prijateljice mi pitao kako će ovo, kako će ono, pa rekao vam ono, 500 puta sam rekao, pa nisi, ljudi nisu čuli, znači očito je kampanja potrebna, ali nije došla do svih
mi, ja imam vjerojatno osjećaj da stalno o tom pričam i da sam to rekao ne znam koliko puta, ali očito to ne dolazi dok ne ponovite dovoljno, dok ne odete u svaki kutak Hrvatske i ispričate priču do svih. Tako da očito, a ta kampanja je postojala u svim zemljama u krajnjoj liniji i Europska komisija sufinancira pola troška te kampanje, tako da ja mislim da je bolje da ju radimo nego da ju ne radimo. Dobro, pričat ćemo mi još o euru svakako zasebno i kod nas. Hvala vam, gospodine Vučiću. Hvala vam.